na Jarunu. Niste mogli naći neki kasni termin? Ali ti si birao tu školu. Da, to je bila tvoja ideja jer si ti htio... Tko ima najzgodnijeg tatu? Naravno, nisu mogli naći neki kasniji termin. Ali što je tu je, on je birao tu školu. Da, baš on. Bio je uvjeren da mora ići u najbolju školu u gradu. Još se sjeća kako je maltretirao i tatu i mamu. Išli su od bazena do bazena, pregledali ih sve. A kad je napokon upisao plivanje, godinama ga je vozila na treninge. 3 puta tjedno. Nije spavala, sve zbog njegovog kraula i leptira. A onda, u šetnji. Primijetili su nešto. Daniel, pa ipak više liči na mamu. Isti su. Biće zgodan, kao tata. Možda ne klasično zgodan, ali markantan, to sigurno. Vrijeme je za krenuti. Baka se oprašta s malim. Kaže da će se uskoro vidjeti opet. Budi mi dobar. Odlazi, još jednom se osvrne i kaže, Bože, kako je divan. Obećava da će se sljedeći put najaviti. Vidimo se, Agata. Bok. A onda, pitanje, i? Još uvijek misliš da tvoja mama ima skrivene namjere? Odgovor nije jasan. Ne znam. Mislim da nema. I hvala ti. Za sve. Hvala i tebi. Tko ima najzgodnijeg tatu, ha? Tko? Sljedeći trenutak, telefonski poziv. Dobar dan, Agata Novak pri telefonu. Čuli smo se prije tjedan dana, zbog rezervacije mjesta za mog unuka, Daniela Novaka, u vašem vrtiću. S druge strane linije nema mjesta. Agata ne odustaje. Znate li vi tko sam ja? Nema strpljenja za, žao nam je. Jasno daje do znanja da očekuje rješenje. Nemojte da vam dolazim s inspekcijom. Ili poreznom. Ili sanitarnom. Zatvorit će vas dok kažete keks. Na kraju, ton joj omekša. I ja se nadam da ćete naći rješenje. Tako je. Očekujem to od vas. Ugledni ste. Nećete si dopustiti blamažu. I uspjela je. Odlično. Hvala lijepa. Ali to nije kraj priče. Njezina kći nije imala alibi za onu noć. I nitko nije znao da će ju policija ispitivati zbog Ane. Ispada da su dokazi jasni, Paula je bila blizu mjesta nesreće kad je Ana Kolarić poginula. Kamera za nadzor brzine snimila je njezin auto. Vrijeme se poklapa. Tata je sada i odvjetnik. Pokušava ostati sabran. Pita gdje je bila, zašto nije rekla istinu. Paula ne zna što da kaže. Tata, molim te, samo mi moraš vjerovati. Ali on više nije siguran. Sutra ću se vratiti, kaže. Razmisli što ćeš mi reći. Situacija je ozbiljna. Paula bi mogla biti optužena za ubojstvo. I dok se svi pitaju što se to zapravo dogodilo, priča se širi. Zašto bi ona ubila Anu? Nitko nema pravi odgovor. A inspektor? Sve je možda bila klopka. Prijavio je zbog Barisa, ali cilj je bio nešto drugo, Ana. I dok policija ima dokaze, obitelj traži odgovore. Paula je možda bila kod Veronike. Ali nitko ništa ne zna sa sigurnošću. Te noći se vratila kasno. A svi su preplašeni. Nije dobro. Sad se postavlja pitanje, tko će je spasiti. Možda Tom. On bi mogao dati alibi. Ali bi time morao lagati. Ipak, možda je jedini koji je može izvući. I onda, iz vedra neba, Pavle Lončar. Pronašao je onu kaznu. Svaka mu čast.